Majka je spriječila otmicu svoje četverogodišnje kćerkice zahvaljujući nevjerovatnoj brzini i neustrašivosti. Da majčinska hrabrost i požrtvovanost ne poznaju granice, najbolje pokazuje snimka iz New Delhija koja ovih dana obilazi svijet, a na kojim jedna žena sprečava otmicu svoje kćerkice. Naime, na snimci koji je zabilježen sigurnosnim kamerama vidi se kako je majka uspjela spasiti četverogodišnju kćerkicu iz kandži otmičara, zahvaljujući brzini i neustrašivosti. Jedan od otmičara zamolio je majku za malo vode, a dok je odlazila po istu, zgrabio je djevojčicu i pokušao s njom pobjeći. Ona je istovremeno vikanjem i bukom uzbunila susjedstvom, te su dvojica susjeda onemogućili otmičare da nastave dalje na motociklima. Također, pokušali su ih spriječiti da pobjegnu. Ipak, ovi muškarci su uspjeli pobjeći, a potraga za njima je u tijeku. Otmicu je organizirao stric ove djevojčice, izvijestila je policija, u želji da od brata, koji je uspješan trgovac s kaninama, ucjenom obori cijenu proizvoda. Pogledajte video u nastavku, te podijelite video sa prijateljima, u znak podrške kanalu. Preuzeto sa stranice www.noviživot.net.